prvo moraju otići u katastar nepokretnosti i podneti zahtev i plaćati naknadu za promjenu podataka umjesto da katastar bez naknade po službenoj dužnosti unese JMBG koje ranije nije uneo. Pojedini katastri čak traže da vlasnici sa svedocima dokažu da su oni stvarni vlasnici zemljišta, što poljoprivrednicima stvara dodatne troškove. Pored toga, ukoliko se, na primjer, promeni naziv ulice u kojoj poljoprivrednik živi, on ponovo treba da ode u katastar i da plati 1000 dinara na ime naknade za promenu podataka, umjesto da katastar po službenoj dužnosti automatski bez prisustva poljoprivrednika i bez naknade sprovede promene na osnovu gradske ili opštinske odluke. Moje pitanje je da li je katastar može po službenoj dužnosti bez naknade da odradi promene i upis navedenih podataka.